Iduća vježba je potisak sa ravne klupe, neutralni hvat, ali moramo se koncentrirati na triceps. Znači, cilj nam je pogoditi triceps, a ne prsa. Tako da ono probati zategnuti, stisnuti jako gore triceps, možda laganu rotaciju napraviti. Ok, pogledajte me. Bitno da su ovakvi uz tijelo što uži, da mi ne idete široko. Time ćemo više aktivirati, pogoditi, gurati sve triceps. Negdje malo nam bolje dobro se. Vrlicu malo prema napad spuštenu. Nekoliko klasičnog potiska za prsa. Sa rotacijom. Kad smo gotovi,